Qu'est-ce que vous faisiez dans Vukovar en tant que Français? J'étais engagé, volontaire. Et puis, on a perdu. Tant pis. C'est la première fois que j'ai joué aussi près. C'est pour ça. C'est pour ça. Vous avez peur? Non, j'ai pas peur. C'est des soldats. Moi, je me considère aussi comme un soldat. C'est sûr qu'il y a des gens stupides de tous les côtés. Qu'est-ce que vous voulez? C'est comme ça. C'est pas parce que je suis français que je vais passer à travers les gouttes. Je vais passer à travers les gouttes. Si jamais j'avais pas vu ça, je serais parti depuis longtemps. Je vous l'ai dit, je suis ici pour le meilleur. Pour le meilleur, pour le film. Pozor! Pitam se što ću reći kad se budemo gledali oči u oči ja i ti. Što ću tada reći? Hoću li izdržati kad se budemo gledali oči u oči, ja i ti. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama. Paul, Matteo, Noah et Léa. Chers anciens combattants, en particulier ceux du poste. Chers amis de la famille, je représente ma sincère condoléance et vous exprime ma profonde gratitude pour le sacrifice que Jean-Michel a conçu par amour pour notre peuple. Draga braćo i sestre u Kristu, cijenjeni obitelji, svi vi koji ste i poznavali, čuli i nadam se dobro pamtili svu vrijednost Jean-Michela, želimo kao vjernici biti okupljeni u vjeri, u ljubavi, u odanosti, u pijetetu. Prvotno prema mami, bratu, nećacima, svima vama koji ste i njegovi bili suborci ovdje u gradu Heroju Vukovaru. Riječi među posljednjima koje je izrekao, barem u javnosti, jest biti ovdje u Vukovaru i u dobru i u zlu. Pa nadam se, draga braće i sestre, cijenjeni pratitelji, osobito oni koji ste prvi uzeli obranu u svoje ruke, poslovci, dragovoljci, neka je ovo ispreče Jean-Michela bude na vrhuncu ljepote života, jer život je ono kada prestaje ovozemnost, a nastavlja se s vječnošću. Jean-Michel je to ostvario u svom životu ovdje u Vukovaru, za njega prije par mjeseci, prije njegove smrti nepoznatom i narodu i gradu, a evo i svi mi koji smo se ovdje okupili, vjerujem da kao vjernici želimo izraziti prvotnom Bogu zahvalu za njegov život, za sve ono dobro što je ostvario u životu, a osobito da mu Gospodin bude blag i milosrdan sudac. Poštovana obitelji Jean-Michela Nikolija, draga majko Lidija, brate Paul, cijenjeni hrvatski branitelji, tužni sluge. Stojimo u tišini i s dubokim poštovanjem pred čovjekom čije je ime utkano u same temelje hrvatske slobode, pred Jean-Michelom Nikolijem, vitezom Domovinskog rata, čovjekom koji je iz ljubavi prema istini i slobodi
ljubavi prema Hrvatskoj dao najvrijednije što je imao, svoj život. Jean Michel je došao iz Francuske, zemlje koja zna što znači boriti se za dostojanstvo i slobodu čovjeka. Došao je jer je prepoznao da se u Hrvatskoj vodi borba za iste vrijednosti, da je Hrvatska žrtva velikosrpske agresije. Bez poziva, bez interesa, bez traženja išta za uzvrat, došao je vođen srcem. Dolaskom u Hrvatsku rekao je svojoj majci: kad rat završi, ostaću u ovoj prekrasnoj zemlji. Uključio se u obranu grada heroja, rame uz rame s braniteljima Vukovara, dijeleći njihovu sudbinu, njihovu patnju, njihovu nadu. U trenutku kad je mogao otići iz opkoljenog grada, on je odlučio ostati. U Vukovarskoj bolnici, ranjen, izvučen, ali nepokolebljiv, rekao je riječi koje su zavijek urezane u svijest hrvatskog naroda. Došao sam u Vukovar kao dragovoljac. Bila je to moja odluka u dobru i u zlu. I to nisu bile samo riječi, to je bila istina njegova srca. Kad su zločinci odveli njega i druge ranjenike i medicinsko osoblje na Ovčaru, kada je mučen i ubijen, Jean Michel je već bio dio Hrvatske. Dio naše savjesti, naše zahvalnosti i naše povijesti. Danas, 34 godine kasnije, dok ga napokon ispraćamo u mir i dok njegovi posmrtni ostaci nalaze počinak u hrvatskoj zemlji, osjećamo tugu, ali i ponos. Ponos što smo kao narod imali čast da nas je takav čovjek volio. Ponos što je takav francuski sin postao hrvatski vitez. Draga obitelji, u ime Vlade Republike Hrvatske, hrvatskih branitelja i hrvatskog naroda, hvala vam. Hvala vam što ste podigli sina koji je pokazao svijetu što znači čast, hrabrost i ljubav. Hrvatska će vam zauvijek biti zahvalna. Dragi Jean Michel, tvoja žrtva nas obvezuje. Tvoj lik i tvoje ime ostat će u svakom hrvatskom domu, u svakom srcu koje zna da nam sloboda nije darovana, da je ta sloboda izvorena žrtvom i plaćena krvlju najboljih. Hrvatska ti kaže hvala za tvoju žrtvu, za tvoju vjeru u čovjeka, za tvoje srce koje je kucalo za domovinu, koja ti nije bila rođena, ali ti je postala sveta. Hrvatskoj si dao svoje srce i svoj život. Tvoje ime bit će zapisano u našoj povijesti, ostat će u našim srcima. Hrvatska te nikada neće zaboraviti. Dragi Jean Michel, neka ti je laka hrvatska zemlja, počivaj u miru, vječna ti hvala i slava. Rame uz rame, Jean Michel i Igor Široki branili su Vukovar. Danas je Igor ovdje da se od svog ratnog prijatelja oprosti s nekoliko riječi. Dragi naš Jean, zahvaljujem Bogu svaki dan što me nagradio da sam te u ljeto 1991. godine u Zagrebu upoznao kad si došao u sjedište HOS-a. Jer tada nismo dobili samo suborca, nego brata, prijatelja i anđela. Znam da se sada smiješ na ove moje riječi, ali nikad, niti prije, a niti poslije, nisam upoznao nekoga kao ti. A darovano nam je još braće i prijatelja. Još od prvog terena Mejačkog sela, pa sve dane u Vukovaru, svi smo osjetili tvoju ljubav i davanje za druge. Tvoje fotografiranje i realna evidencija događaja, a je hrabrosti i odanosti mogao bih danima pričati. Dragi brate, sa mnom si svaki dan i nema toga
što to može promijeniti. Draga mama, hvala ti što si nam rodila i darovala brata, imaš našu vječnu ljubav, zahvalnost i brigu. Dragi Pol, znaš da smo tu uvijek za tebe. Dragi moj brate, Žan, pozdravi sve dečke gore u raju. Mogu misliti koliko je u ovih puno godina otkad se gore bilo zafrkancije i smijeha. Brate moj, volimo te. Hvala. Ratni zapovjednik Zvonko Čutković obratit će se s nekoliko riječi. Draga obitelji, draga Lilija, dragi suborci, draga braćo i sestre, Jean-Michel je došao poslat iz srži srca Francuske. Koje Francuske? Nažalost ne ove, nego božanske Francuske. Da bude podrška, anđeoska podrška i zlatne ruke jedne od ruku koje će položiti temeljni kamen Hrvatske države u gradu Vukovaru. Taj kamen temeljni bijeli se i sjaj i taj sjaj nikad neće prestati, kao ni ovaj narod, ni ova država, u sve okolnosti koji doista nisu lake. Kao zapovjednik mogu vam reći da nekoliko tjedana prije pada sam ga pozvao na stranu i ponudio mu da mu napravimo novinarske iskaznice, cijelu opremu i da bude reporter. Odbio je. Gledao sam ga, rekao sam mu, Žan, mi padamo, pomoć nam ne može doći, naša država nova nije toliko jaka, mi padamo. Razmisli dobro, ostao je dosljedan. Kad je otišao u bolnicu, tek sam prije 12 godina vidio onaj insert iz bolnice. Ostao je dosljedan. Rekao je, a vidjelo se u očima, duša je već znala da je kraj, da smrt dolazi. Ostao je dosljedan. Rekao je, ostajem u ovom narodu u dobru i zlu. On je vjerovao, volio hrvatski narod, a prvi puta je došao u Hrvatsku. Napomena. Njegovo plaćeništvo na kraju, koje ga optužuju ovi zlotvori, je tako da je 20 franaka mu je ubojica uzeo iz džepa kad ga je likvidirao. Svi smo mi besplatno branili Vukovar i stvarali Hrvatsku državu bez ikakve materijalne kalkulacije. To je bio božanski rad. Koliko god mi znali, imali to u svijesti, nema slučajnosti u životu. On je anđeo kroz čije ruke položen kamen temeljac ove zemlje i države. Koja je glavna poruka tog života? Koja je božanska vrijednost koju je on tako uzdigao i svojim životom iskazao do kraja? Karakter. Jedan mudrac je rekao da je karakter najdragocjenija stvar u cijelom postojanju. On ju je pokazao u djelu. To je poruka za sve nas. Kako živimo život. Naizgled ispada u ovom svijetu da je karakter luksuz koji si ni veliki ne mogu priuštiti. A možemo. Mi mali, pod navodnicima mali, a veliki možemo. Na svim planovima uzdignuti tu božansku vrijednost da bi zaživjela u ovom vremenu će se pokazati. Nestajat će i veliki narodi moguće. Ali mi ćemo opstati jer je ovo čvrst, božanski, bijeli kamen koji se svijetli bijeli i on će opstati zahvaljujući takvim dušama poput našeg brata Žana. Vječna mu hvala i slava. Vječna hvala i slava obitelji, majci Lilijan na tom daru koji je Bog kroz nju nam dao.
Draga braće i sestre, bitno je kako živimo. Nema kraja životu. Kad budemo odlazili, samo ćemo ponijeti ljubav i svjetlo, dobrotu, samo vrline koje smo u životu stekli i obranili. Sve drugo ostaje. To je glavna poruka. Zahvaljujem. Gospodin Damir Radnić je još jedan ratni prijatelj koji se danas oprašta od Jean-Michela. Poštovana obitelji, cijenjeni tužni slušaj. Prvi put u životu neću na ovakvom sastanku sa dragim Bogom govoriti svoje riječi, jer pronašao sam, dobio sam jednu sjajnu pjesmu ovdje prisutnog časnog patera Ike Mandulića, koja savršeno govori o svim našim, mnogim našim mislima, razgovorima među sobom, razgovorima sa obitelji, razgovor unutar obitelji, baš puno toga oslikava i jednostavno kad sam je dobio rekao sam to će biti to, nazvao sam patera, dobio sam odobrenje, pa evo pročitat ću, nisam profesionalac, nastavit ću da bude što jasnije. Michel, dugo smo te čekali, Jean-Michel. Dozivali su te imenima ulica, trgova i mostova, spomenicima, moralima, transparentima na utakmicama po svim gradovima, diljem doline i po svem svijetu smo te dozivali, Michel. Imenima djece, a ti nisi dolazio. Pritajio se tamo gdje te zakopana prvi htio poništiti, ali ti si nastavio postojati više nego što postoje svi krvnici i više nego svi živi što ljubavi nemaju. I gle, oni koji su te ubili, mrtvi u strahu i očaju hodaju. O, koji jadnici! A ti i mrtav si živ, i nestao sve prisutan. I stranac, a tako nam razumljivo govoriš. Na putu prema Ovčari prolazili smo pored tebe mnogo puta, ali ti se nisi javljao. Pitam se, zašto si čekao, Michel? Možda zato da dovoljno dugo promišljamo kako je žrtva velika, kako je grandiozno herojstvo tvoga grada i mučeništvo tvojih suputnika umiranja. Ili si čekao da se svi zajednice domine izredaju kako bi ih sve svojim svjedočanstvom prokazao. I da krvnici tvoji izumru jer ti mislio se to ljubi. Ili da nisi i ti bio odustao od domovine kao što to mnogi danas čine. Ali kako bi ti to mogao? Ti koji si u smisao borbe vjerovao do smrti. O, ti sigurno nikada ne. Ili si čekao da nastane novi naraštaj čist od svega, koji će jedini moći razumjeti tvoj mladenački zanos. Čekao da koji rođeni poslije tebe posle odrastu, pa da te već veliki ko nova vojska dosadno isprate. Da mogu sve razumjeti posredni pored tvoga groba u godinama tvojim. Ili si čekao dok se tvoje tkivo posle u zemlju ne pretvori i 30 puta u divlju travu izrasteš, prozjetaš i zamirišeš. Ili si čekao da budemo sposobni i spremni iznova izgraditi domovinu, kako si sanjao, da nam tek sad posle sačuvane snove preneseš netaknute, jer smo ih možda zaboravili. Zašto si čekao, Michel? Da ti možda nisi htio zavijek ostati skriven, kako bi nam u sjećanjima uvijek ostao čežnja. Da nisi kanio zavijek ostati tajna, da se onda nad svakim poljem, svakom stazom pitamo nije li nam možda baš tu pod nogama tvoj grob. Kako bismo posuda, dok stopalima livade gazimo, sveto strahovali, možda upravo na tvojim kostima stojimo i kako bi nam sva Hrvatska bila sveta. Ali si onda ipak pred cijelom riječi koje otpora ni na zemlji ni na nebu nema, pred dozivanjem neprestanim majčinim popustio. Pater Lilian, nakon svih tvojih tvrdoglavosti, konačno smekšala i dozvala te da joj dopustiš da ti još posljednji put mahne, kad već nije mogla onog studenog. Michel, mladiću dragi, sad kad si tu, o čemu ćeš nam pričati? Kako da te razumijemo mi iznova o onome što nikad razumjeti ne možemo? Pouči nas, kako si
se to moglo otići u neku stranu, ti malu zemlju i broziti sve vlastito. Pouči nas što se to nije smjelo propustiti, što si to čuo tako neodoljivo, što to može biti tako snažno i sveto da te od sveg mladenačkog počne i kako tako biti slobodan. Baš nam treba danas da nas poljubiš od nas samih i naših sebičnosti. Nauči nas da oni koji nemaju za što umrijeti, nemaju ni za što živjeti. Govori nam kako da ne živimo u mrljanjima, nego u ponosu zbog pobjede Tvoje. Pouči nas kako da i danas čujemo zvuk vlastite trublje, kako te ona jednom dozivala tamo daleko u rodnom ti malome zvuku. A da nisi zato ustao iz krojitosti, jer te opet neka trublja na nešto novo zove. A ti si takav da mi je mrtav čuo, pa ne možeš više odvojiti. Doći ću ti na sprovod i na grob, pa mi pričaj. Priča nam vječni nevini dječače, onim osmijehom preposlim smrti i kako se mrtav živi. Zapovjednik obrane Vukovara Branko Gorković obratit će se s nekoliko prigodnih riječi. Braćo i sestre, poštovane obitelji, draga mama. Prije svega moramo reći javno ovdje svima, kad smo stvarali Hrvatsku vojsku i Hrvatsku državu, svi dragovoljci koji su bili u stanju i spremni ginuti za domovinu su se odazvali, među njima i pripadnici HOS-a koji su došli u obranu Vukovara. Danas se s pravom ponovno pitamo tko su ti koji preispituju simbole koje smo nosili, kako smo se pozdravljali i način na koji smo se naoružavali i dolazili braniti, odnosno boriti se protiv srpskog nacističkog režima i posljednje komunističke vojske na ovim prostorima u Europi i u zadnjem ratu u Europi kojima je bio cilj zgaziti sve što je hrvatsko. Među tim ljudima koji su došli u Vukovar je bio i Jean Michel. Jean Michel nije poginuo u obrani Vukovara, Jean Michel je nasilno odveden iz bolnice od tih istih srpskih, nacističkih i jugokomunističkih snaga i brutalno ubijen prije nego što su krenuli sa ubojstvima iz samog hangara. Još uvijek svi ti ljudi vape za pravdom. To je bilo prije 34 godine. Prije 27 godina smo utemeljili ovo groblje kad smo imali 10 kolektivnih pogreba i zapravo odlučili da to bude memorijalno groblje, kako god to kome smetalo ili ne, kao temelj i zalog budućnosti Hrvatske države. Ja bih ovom prigodom posebno zahvalio majci što je odlučila da njezin sin ostane ovdje, da bude ugrađen u temelje zaglavnog kamena Hrvatske države, da bude svrstan među mučenike za domovinu Hrvatsku. Jean počivao u miru. Pomozite, sveci Božji, u susret izidite anđeli Gospodnji, primite dušu njegovu, ponesite pred lice Svevišnjega. Primite Krist koji te pozvao i u krilo Abrahamovo anđeli te poveli, primite dušu njegovu, ponesite pred lice Svevišnjega. Pokoj vječni daruj mu Gospodine i svjetlost vječna svjetila mu. Ponesite pred lice Svevišnjega. U ruke tvoje, blagi Oče, izruču mu dušu svoga brata Jean Michela. Čvrsto se nadamo da će on i svi koji u Kristu preminu u posljednji dan s Kristom uskrsnuti. Zahvaljujemo ti na svim dobročinstvima i na svemu što je učinio za naš hrvatski narod i našu domovinu. Svima koji ga poznaju, koji smo ga upoznali, Gospodine, daj im snage, odvažnosti i spremnosti da ne zaboravimo i tu žrtvu i ljubav, a opet da budemo svjesni svoje vlastite odgovornosti u izgradnji ove naše domovine. Zato, Gospodine, milostivo poslušaj naše molitve. Otvori pokojnom Jean Michelu svoja rajska vrata, a nama što ostajemo,
tak da se uzajamno tješimo riječima vjere, dok ne pođemo svi ususret Hristu i tako zauvijek budemo s Tobom i s ovim svojim bratom. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Krist jednom stade na žalu, tražeš ljude za velika djela, na love srca božanskom riječi. O Bože, zar si poslao mene, to je usne moje rekoše ime, svoju nadu sada ostavljam žalu, Oca idem, kamo šalješ me ti. Ja sam siromašan čovjek, moje blago su predanost tebi i srce čisto da idem s tobom. O Bože, zar si poslao mene, tvoje usne moje rekoše ime, svoj